I veliki pozdrav ljudima i dobrodošli u moj novi videoklip braću moja u današnjem videoklipu Vraćamo se na lagni like keydrop, stranicu gdje otvaramo najbolje kutije ikada kada izašlo je puno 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 novih kutija Danas ćemo vratiti u steampunk kutije neke koje imaju dobre nožive I pokušat ćemo ići do najboljeg noža u svim ovim kutijama Tako da prije nego što startamo, prije nego što krenemo igrati Zamolio vas da obavezno uđete u prvi zalijepljen moj komentar ispod da me podržite jer Svim ovim strancama i sve ove stvari koje radimo su naši sponzori koji nam omogućuju neke sljedeće skinove za giveaway i sve takve stvari. Mislim to već znate, nijedan šta da vam pomijem, Tako da slobodno čekirajte strancu, prvi link i zalijepljen komentar ispod i to je to ljudi moji, uživajte mi vraću. I evo nas brčići moji na Keydrop stranici. Kao što vidite ovdje već ima na početnoj strani steampunk event koji završava za 9 dana. Hajde da vidimo join event, da vidimo šta se dešava ovdje. Ovdje imamo ove scratchers. To je vjerojatno, ovaj, te stvari dobijamo otvaranje kutija, tako da idemo se mi baciti na CSGO skins i da vidimo šta ima znači ovdje. E, Airship 1 dolar, Baron 5 dolara, Servant 12 dolara, Queen 20 dolara, Diver 7,5 dolara i Octopus 2 dolara. Krenit ćemo s Airshipom, otvorit ćemo tu ono, par kutija po 5 puta, šta je 5 dolara, ništa specijalno za nas, mi, mi to ono, na, zgazimo ono, na jedan izlazak, tako da, ono, ništa nam je to. Uglavnom, 5 dolara i da li možemo i profitirati? Naravno da možemo, 6 dolara, 38. Ok, morao sam malo smanjim zvuk, tako da sad je puno bolje. Ajde vidimo da li nam može airship dati neki profit. Šta je ovo, nisam... Šta se ovo, šta se ovdje rešava, ovo je nešto novo. Vrlo smo sketeriti dobili, skačere, šačere, neke, ne znam, ja. Uh, uglavnom ovdje imate da vidite, to su isto novo dodali, vidite ko je osvojio zadnji put neke najbolje iteme i ovdje možemo najskuplje osvojiti Kalash Neon Rider, tako da to je neko osvojio i svaka mu čast, boga mi dragog. Ludnice, ludnice. Okej, okay, mi smo to pradali, vidimo da otvorimo dalje. Dobili smo znači ti 75, imamo golda također, tako da je gold ćemo otvarati ljudi moji. Nikada nije bila frkica. Mm, Sela ćemo, Ajmo mi na neke druge lagane kutije. Ova kutija nam ništa ne radi, tako da moramo nešto jači buraz. Moramo nešto jači buraz. Ovi limited također ćemo otvorati ovaj u sljedećem videoklipu, tako da to će također biti super stvar. E, ovo je sad, ovo je već, ovo je već zaznuta stvar. Huntsman nož, 332 eura, najbolji nož na ovoj kutiji. I idemo pet, pljas, 25 dolara nam košta jedno rolanje ove kutije i otvorit ćemo ih baš puno. Ajde, daj nam prof. 25, 24 Open again, plus, pa ćemo provati poslije te skinove, sve nije nikada bila frkica Kad nam zafali Da li može vaš Gigi da otvori nešto najskuplje? Ja mislim da, da je stvarno mala šansa, kao što vidite posto šanse, znači To je jednostavno nemoguće Znači jednostavno je nemoguće da vaš brat to otvori, ali Vidjet ćemo Vidjet ćemo, nema, nema, nema sekunda, bralimo moj da otvorimo Huntsman, ali ne da nam, ne da nam ki drop. Ajde, brate moj, daj nam nešto dobro. Daj nešto svom dobro da se iznenadi, znači da se šlagira odmah, brate. 5-7, battle scard, minimal wear, AVP, MK-ca, battle scard, verbal, Profit je, ali treba nam nešto još luđe, brate. Treba nam nešto još luđe, brate, što će nas šokirati, brate. Ajde, daćemo, daćemo još dvije šanse kuti. Otvorit ćemo sad tri. Možda imamo veće šanse tako. Op, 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 brate daj nešto dobro, sve ću porazbijat, bude. Ajmo još tri. Imamo 250. Ne da, brale, ne da, drop, ništa, ovo ćemo selati. Idemo i u neke druge kutije. Znači, za sad airship i baro nam nisu nešto toliko... Ovaj, dobre kutije da su nas nešto počastile, ali šta je tu? Amo diver da vidimo, ajmo diver octopus, ok, nije ćemo gledati, ona je 2 eura, tako da, to je ništa. E, ovdje možemo, znači, dobijemo krambic loterburas, 545 eura i još dva noža, tako da, to kad bi se desilo... Nema, nema. Šok bomba na, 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 na klipu, buda Šok bomba. Tako da braću, još jednom, ako niste čekirali key drop, slobodno upravljajte preko mojeg koda, odnosno se učite na prvi link i zalijepljen komentar. I lagano možete da imate neki dobar bonus na depozit i baš vam se može ono posreć, posrećiti i da cashirate to sve prelagano. Tako da, eto, sretno svima. Nadam se da će neko baš profitirati, da ćete moći kiširat lagani skinove, brate moje, od otvaranje jedne kutije. Mi naravno te sreće nemamo trenutno, ali nastavljamo se ovdje gamblati, sekunda sloter, brale moj, sekundica, uh, sekundica nam dani sloter. Ali ja sve ove skinove koje smo potrošili, pa ajde možda bude bilo šansi, možda bude bilo šanse, baš ćemo nešto riskirati, imam osjećaj da će nam upgrade dati baš ovaj... Nešto dobro, ali Nikad se ne zna, nikad se ne zna, možda i na kutiji dobijemo neki skup item, ali sad nam 12 samo dolara i to je baš loša spika. Ajmo još zadnje tri kutije. Please, daj sad nešto, daj sad nešto, brate, nemoj mi morti ovdje neki davat, brate. 17 eura, ništa to, buraz. Ništa to. E, sad nam ostane, znači, Queen, brale moj. Queen, kutija. To je, boga mi. Otvrat ćemo jednu, brale. Ovdje možemo, karambi... Dođ... možemo da dobijemo Havol, Karambit, Bajoni, Enhancement, sve dobre iskrime, Prince Stream također. Tako da otvorat ćemo jednu, brale moj, sve do nule balanse i onda ćemo sve otići to e, upgradati. Odnosno trade napati up ili upgradati kako god želite. Cyrex, Mkica 9 eura, ništa, idemo dalje, ajde, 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 ajde Queen, brate moj, daj mi Queen neku dobru puškicu da se šlagira. Može, vas 750 dobijamo ih Scratchera, stretchera, nije loša stvar, nije loša stvar, vada će nam poslužiti to poslije, baš ću šta se tu dešava. Nisam siguran šta se tu ono radi, ali eto. Player 2 m nije loša, ovo bi mogao biti profit. 2% šanse i osvojili smo je, ali nije neki profit. Da li može dati ni Noir ili Huntsman buraz? Pa daj mi ili Nio Noir ili Huntsman. I može i print stream. 31 euro factor niju... Može brate. Može brapice moje igramo sve dok nizmimo ovaj balans i onda ćemo ići to na upgrade i vidjet ćemo i skrećere i kako se već to izgovara, ne znam ni ja, da vidimo šta nas se uradi tu. Ajde, brate, Queen. <kuh> Iznenadi sad, daj nam sad, nemoj samo bullet train, pa nemoj bullet train najlošiju jemku ikada. 5 eura, brate 12, svaka čast. Ajde sad, ajde sad, ajde sad, Huntsman, daj sad ovdje Huntsman, molim te. Pa nemoj ni Hyper Beast, brate, daj makar fliparu neku, vidite, sekunda, brat. Sekunda nam dane fliparu, ali daće nam malo sutra. Da će nam malo sutra brane moj. Ajde, ajde, ajde sad. Ne, moj bas kill. Može bas kill ako je factor new. Ako je factor new, može. Naravno da nije dva puta, nema šanse Ostalo mi je danest. Ok. Ajde imamo steampunk i već šta se dešava ovdje. Imamo... 3550. Collect the gears, climb the ranking and get the skins. Get the best skins. Ok, ajmo ovdje. Pa ne ovo, gigaro. Oooo, oh, pa ne najlošije skinove, žigar, o, oh, o, oh, o, oh, oh. Pa nema ovdje, brale moj, generate new, nećemo to ništa. E, ok, ajmo sad na gold area. Gold area je također dobra stvar. I mi imamo 8988 golda. I otvorit ćemo, brale moj. Ajde, otvaraćemo ćemo ovih. Otvorit ćemo pet ovih. Možda bude profit u svim, ali Nikad se ne zna, nikad se ne zna, možda bude nešto skupo, branimo. Možda bude nešto skupo, ovo je baš loša kutija. Dobili smo 5 dolara samo. Samo smo 5 dolara dobili od 8000 laganih goldova, pa to je baš loš. To je baš loše, je džigaro. I idemo ovdje da se opuštimo ovom kutijom. Pljas! Dobro, ove, ove kutije sa goldovima nisu toliko nešto ispratljive, ali jednostavno imate makar na nešto potrošiti gold. Makar imate na nešto potrošiti gold i to je stvarno super stvar. E, sad će biti zanimljivo. Upgrader, brale moj. Imamo ovdje Bruku skinova, ja mislim da nam je ostalo Bruku skinova. Pet stranica, brale, skinova. Alu. 1, 2, 3. 4, 5, 6, 7, 8. 9, 10. 12 dolara na skin od 26, 50% u šansi od prilike, gore dole, rolat ćemo na ustran, upgrade, ajde brate, ajmo, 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 nemoj da bi ubrzo brate, tako je, džižaro, čako je, džižaro, tako je Žižgaro, bravo Gigi, bravo Gigi, idemo dalje, idemo dalje, imam neki osjećaj brale, da će to biti super, pa vidjet ćemo, e, uzet ćemo ovako i ostat ćemo na istu stranu, da vidimo da li nas sluči, dobro osjećaj, ovo će bit teško, ne sekunda brate, pa kako je ovo moguće, ljube? kako mi je ovo zezni ovako brate, pa ne mogu da vjerim da ne mogu da pogodim nešto, nešto naj, najnormalnije, evo ovo je već trade up, ovo je već trade up, idemo roll na drugu stranu. Budi na ovu stranu koju sam već igrao i bit će, nije dobro je, dobar profil, dobar profit, džigaru, bravo džigi, idemo dalje, idemo dalje, sad je sve teže i teže, Bogam je sve teže i teže i stavit ćemo 20 eura laganih ovdje i ćemo na drugu stranu, sad iznenađujemo stranu, ono obrnuto, bravo, i da li smo iznenadili, jesmo, bravo džigi, bravo džigi, kako ide ovo dobro, a? Bogam ide ovo dobro džigaru. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 25 5 eura na 50 print stream. Ostajmo na ovoj strani. Brzaj, sad samo malo. Pa ne, brate, da ne mogu, ne mogu da dobijem print stream. Kako? Kako ne mogu da dobijem print stream? Uh, sad će biti teže. Sad će biti teže, sad sve što izmijem, to će biti loša spika, loša spika. Idemo još jednu šansu na istu stranu. Uspori, bolan, uspori. Neću, znači, ukrenjeti stranu dok ne pogodi. Evo, Evo, neću, znači, okrenuti stranu dok ne pogorim ljudi. 25 plus. Uuu, boga mi nam ne da. Boga mi nam ne da. Puno se igramo. Obrćujemo strane lijevo, desno. Sad ćemo da ga odvalimo, brale moj, da se šlagira stranca odmah. Nož. Please. Pa ne, kako ne ide? Ubrzaj. Brzaj sekundu, može, kako nema, ne ide, brale, bravo, džigi, bravo, džigi, brat, bravo, džigaro, koliko nam je tu ostalo, brat, počeli smo sa 400 i ostalo nam je 481, pa ovo je profit, ljudi, za ovaj klip, ovo je profit za ovaj klip i ovo ćemo sve nastaviti u sljedećem videoklipu, ljudi. A oh. u ja sam mislio da nismo profitirali, ali boga da smo profitirali, imamo 471 dolar za sljedeći videoklip i boga mi možemo da keširamo bilo šta, šta god želimo za giveaway. Tako da to ćemo također cashirati nekom od sljedećih streamova, ljudi moji. Danas se stvarno da sam živali, mi se u sljedećem live streamu, u sljedećem videoklipu, ne zborate, znači, čekirate, lagani like, linki, linkić, zalijepljen komentar, čekirajte moj Instagram, također trovo kanal i nadam se da vidimo sljedeći put, ljudi Hvala vam puno na gledanju i čao, braćo.